Lijep pozdrav. I operativno je počelo predsjedanje Hrvatske vijećem Europske unije. Svjedočimo Europi koja se suočava s nejednakom razvijenošću, migrantskom krizom, Brexitom, vrlo zahtjevnim poslom, donošenjem višegodišnjeg proračuna, ali i pitanjem proširenja članstva na Zapadni Balkan. Kakva će biti uloga Hrvatske u rješavanju mnogobrojnih problema? Može li država predsjedateljica svoj položaj iskoristiti za promicanje vlastitih nacionalnih interesa? O tomu u večerašnjem otvorenom govore. Gordan Grlić Radman, ministar vanjskih i europskih poslova. Dobar večer. Vesna Pusić, bivša ministrica vanjskih poslova. Dobar večer. Tomislav Sokol, zastupnik u Europskom parlamentu. Dobar večer. Domagoj Hajduković, potpredsjednik saborskog odbora za europske poslove. Dobar večer. Goran Bandov sa sveučilišta u Zagrebu. Dobar večer. A u Briselu nas očekuje Tihomir Vinković, vanjsko-politički komentator HRT-a. Dobar večer. Uvodnu priču pripremila je Margareta Jozinović. S prvim minutama siječnja Hrvatska je preuzela šestomjesečno predsjedanje Vijećem Europske unije, 6,5 godina nakon što je postala članicom EU-a. Početak predsjedanja službeno je obilježen dolaskom članova Europske komisije. Zbog najvažnijeg političkog događaja u ovom dijelu Europe, mjere sigurnosti u Zagrebu su na najvišoj razini. Prvi je u Zagreb stigao predsjednik Europskog vijeća Charles Michel, kojega je na Trgu Svetog Marka dočekao premijer Andrej Plenković. U Banskim dvorima razgovaralo se o proračunu Europske unije, Brexitu, procesu proširenja. Glavna tema razgovora novi je europski proračun, a za pregovore o njemu zadužen je Charles Michel. To je veoma važno jer nije riječ o tehničkoj nego političkoj odluci. Koji su to europski prioriteti? Kako donijeti teške odluke kako bismo se suočili sa svim važnim izazovima poput klimatskih promjena, digitalizacije, migracije, inovacija? Kako postići ravnotežu između klasičnih europskih politika, više konvergencije na europskoj razini, potpore sektorima poput poljoprivrede, dok su pred nama izazovi kao što su migracije, klimatske promjene i inovacije? Tijekom hrvatskog predsjedanja prvi će put jedna članica napustiti Europsku uniju. Osim što će njezin izlazak bitno utjecati na proračun, treba će dogovoriti buduće odnose Londona i Brisela. O pregovaračkom okviru za buduće odnose između Ujedinjene Kraljevine i Europske unije, sukladno završnim odredbama ugovora o povlačenju, razdoblje u kojem bi se trebao zaključiti takav budući sporazum je do kraja ove godine. U tom pogledu nastojat ćemo pronaći i pravu metodologiju i pravi sadržaj da se na dobrobit obiju strana po mogućnosti taj posao okonča. Pregovori će biti vrlo teški jer ćemo zbog izlaska Velike Britanije imati 60 milijardi manje. Nastojat ću postići kompromis. Idućih tjedana radit ćemo ozbiljno s mnogim zemljama na bilateralnoj razini kako bismo mogli utvrditi što je politički realno. Hrvatska posebno želi ostvariti napredak u proširenju na 6 zemalja Zapadnog Balkana, te što prije otvoriti pregovore sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom, što za sad koči Francuska zahtijevajući novu metodologiju u pristupnim pregovorima. Da se po mogućnosti prije zagrebačkog sastanka na vrhu pronađe rješenje za deblokiranje odluke o početku pristupnih pregovora, to je sazivanju međuvladine konferencije između Europske unije i Albanije i Europske unije i Sjeverne Makedonije. Već smo razgovarali o mogućnostima za napredak. Moguće ga je ostvariti, ali trebamo definirati određene zajedničke smjernice vezane za pristupni proces. A moramo vidjeti je li moguće dati jasan signal zemljama koje žele biti kandidati i što očekujemo da one rade u budućnosti u ovoj regiji. I prije dolaska predsjednika Europskog vijeća održani su brojni radni sastanci s povjerenicima Europske komisije. Primjerice, europski povjerenik za poljoprivredu sastao se s predstavnicima Odbora za poljoprivredu i saslušao probleme koji muče hrvatske poljoprivrednike. Iskreno, nisam sretan što je proračun za poljoprivredu u idućem razdoblju manji od sadašnjega, jer europska poljoprivreda nalazi se pred velikim izazovima. Smatram da moramo pronaći način kako mlade potaknuti na proizvodnju te sačuvati obiteljsko poljoprivredna gospodarstva. Središnja svečanost u povodu početka predsjedanja održala se u Hrvatskom narodnom kazalištu kamo je stigao državni vrh. Okupio se velik broj uglednika.
Impresionirana sam kad vidim brzinu kojom ova zemlja preuzima zadatak. Hrvatska je briljantno pripremljena. Vidjeli smo to već prvih dana vašeg predsjedanja. Također Hrvatska može pokazati vodstvo, a to je ono što nam treba, pogotovo kad je riječ o brzini donošenja proračuna. Sposobnost hrvatskih pregovarača vrlo nam je bitna. Ovo je zaista jedan lijep dan za Hrvatsku, jedan europski dan za Hrvatsku i hrvatski dan za Europu. Ja u ime komisije ću predvoditi organizaciju. To je dosta kompleksan zadatak. Uglavnom želimo otići kod građana, razgovarati s građanima, doći što bliže građaninu, ne ići samo u glavne gradove, nego ići u udaljena područja i slušati. To će više biti takozvani listening tour. Više slušati nego govoriti, da vidimo što to građane muči, koje su to njihove nade, koje su njihovi problemi. A što građani misle o hrvatskim prioritetima tijekom predsjedanja? Da je mir i stabilnost. Da to radi kako Bog zapovijeda. Ulazak Hrvatske u šengenski prostor, što vjerujem da je nama posebice na granici, istočnoj granici države, izuzetno bitno. To više pogurati interese Hrvatske dok smo u predsjedanju. Poštovani gledatelji, na Facebook stranici Otvorenog postavili smo vam pitanje. Kako Hrvatska kao najmlađa članica Europske unije može kapitalizirati šestomjesečno predsjedanje Vijećem Europske unije? Neke od vaših komentara objavit ćemo u samoj završnici emisije. Ministre, možemo danas vidjeti naslove u medijima. Zagreb je glavni grad Europe. Je li tome uistinu tako? I kako vam se čini, kako protječe ovaj prvi, nazovimo to tako, operativni dan hrvatskog predsjedanja Vijećem Europske unije? Evo, upravo sam tako pozdravio i 62 strana novinara jutros. Dobrodošli u glavni grad Europe. Istina, novinari su već jučer bili primljeni kod predsjednika vlade. Dakle, sve je počelo još i jučer, ali danas je bio vrlo zahtjevan dan gdje smo imali jako puno sastanaka koje ste bi ovdje i prikazali. Međutim, mi smo imali, evo, isto tako i drugi ministri i povjerenike. Ja sam isto imao Phil Hogana, to je gospodin koji pokriva trgovinu, jer ja isto tako presjedam u Vijeću za vanjske poslove u FAC-u. A evo, sutra već moram ići na tu izvanrednu sjednicu tog vijeća zbog krize na Bliskom istoku. Ali u principu ovo nisu, znate, sve bile taj prvi korak. Mi smo već u prosincu mjesecu imali predsjednika Europskog parlamenta i sve političke predsjednike političkih grupacija. Tako, ali ovo jest jedan, ja bih rekao, prvi put da je cijeli kolež, da je predsjednica Europske komisije dakle, sa svim povjerenicima, da je tu također isto predsjednik Europskog vijeća koji je evo, imao predsjednicu zajedno sa predsjednikom vlade. Tako da ovo je doista prvi put u povijesti. To je povijesni trenutak i nadam se da će i gledatelji na Facebooku znati odgovoriti na to pitanje koje ste rekli kapitalizirate. Nije sve, znate, u novcima, ako se na to misli. Više metaforički je to bilo i u političkom i nekom sadržajnom smislu naše pozicije u okviru Europske unije. Gospodine Sokol, što zapravo građani znaju o tome što to znači predsjedati Vijećem Europske unije? Znaju li građani dovoljno koje su ovlasti Vijeća Europske unije i naravno djelokrug rada? Pa svakako smo učinili dosta i mi kao zastupnici Hrvatske demokratske zajednice u Europskom parlamentu i vlada kako bismo što više tih informacija prenijeli građanima. Na kraju krajeva tako je bilo i u predizbornoj kampanji. Obišli smo cijelu Hrvatsku, sve županije barem dva puta, tako da smo doista se trudili voditi jednu konstruktivnu afirmativnu kampanju, govoriti upravo o svim onim benefitima koje Europska unija nudi našim građanima i na kraju krajeva kako ta Europska unija doista funkcionira. Što se tiče Vijeća Europske unije, samo kratko, dakle, u zakonodavnom procesu. Europska komisija kao neki ekvivalent vlade, ajmo reći, predlaže propise, uredbe i direktive, a Vijeće Europske unije i Europski parlament su zajednički zakonodavac. Dakle, ogromna većina propisa se donosi u takozvanom redovnom zakonodavnom postupku gdje se moraju suglasiti i Vijeće Europske unije i parlament. Parlament je
odnosno mi koji u njemu sjedimo, smo predstavnici građana jer smo neposredno birani na europskim izborima, a Vijeće Europske unije zastupa države članice i kroz Vijeće Europske unije države članice brane i štite vlastiti suverenitet i kroz svoje ministre koje sjede na različitim konfiguracijama Vijeća Europske unije, odnosno Vijeća ministara, sudjeluju u donošenju bitnih odluka. Dakle, radi se o izuzetno bitnoj instituciji koja je tradicionalno najjače zapravo tijelo što se tiče odlučivanja u samoj Europskoj uniji i tu svakako i vi kao predsjedateljica možete kroz određivanje dinamike samog rada i možda stavljanje nekih stvari malo više na listu prioriteta na dnevni red i da kako usmjeravati taj proces i u smjeru onih stvari koje su bitne za naš nacionalni interes. A to je višegodišnji financijski okvir, dakle pitanje kohezije, dakle ulaganja sredstava za one slabije razvijene i solidarnost sa slabije razvijenim regijama Europske unije. Tu je pitanje jugoistočne Europe, dakle djelovanje na ovo naše bliže susjedstvo, tu su Sjeverna Makedonija i Albanija, ali to je naravno i Bosna i Hercegovina gdje je položaj Hrvata od naš najveći vanjsko-politički prioritet, pitanje Bosne i Hercegovine, naravno pitanje migracije, zaštite vanjske granice Europske unije, gdje Hrvatska ima najdulju vanjsku granicu od svih država članica Europske unije. Dakle, to su one teme koje su nama izuzetno bitne, koje će svakako i za vrijeme našeg predsjedanja biti visoko na listi prioriteta. Gospođo Pusić, poznati su prioriteti nove Europske komisije, poznati su hrvatski prioriteti tijekom ovog šestomjesečnog predsjedanja. S obzirom na trenutak u kojem se Europska unija nalazi, na sve izazove kojim je zapravo izložena, što je po vašem mišljenju tu ključno sada? Prioriteti su definirani, ali život nosi svoje teme. I bez obzira na, naravno, hrvatski prioritet ili prioriteti hrvatskog predsjedanja, to nije nešto što samo država predsjedateljica izmisli. Mm-hmm. To se definira u dogovoru sa evropskim institucijama i drugim državama članicama, tako da postoji neki kontinuitet u temama kojima se Europska unija bavi. Ali de facto glavne teme našeg predsjedanja će biti one koje nisu definirane u tim prioritetima. Jedna je Brexit i pregovori o odnosima između Velike Britanije, odnosno Ujedinjenog Kraljevstva i Europske unije, koji bi po britanskim odlukama trebali biti gotovi do konca ove godine, koji vjerojatno nemaju šanse da budu gotovi do konca ove godine. A i za Europsku uniju i za Veliku Britaniju je važno, po mom mišljenju, da imamo bliske i dobre odnose i po mom mišljenju ta vrata vječno trebaju biti otvorena i nadam se da jednog dana će se tu Velika Britanija vratiti. Ali za sada je to tema. Druga tema je taj proračun, takozvani višegodišnji financijski okvir, dakle proračun Europske unije, koji se smanjuje odlaskom Velike Britanije. Naravno i neki troškovi se smanjuju, ali objektivno Velika Britanija je bila neto platiša. A ne neto puno je više uplaćivala zapravo nego što je uzimala. Dakle, to također, kao što je i rečeno već i predstavlja određeni problem. Dakle, to finsko predsjedanje nije završilo i to ostaje kao tema nama. Naravno da to nije nešto što ćemo mi sami rješavati. Rješavat će to, svi zajedno će rješavati, ali ipak Hrvatska ima tu ulogu medijatora. Mm-hmm. To predsjedanje, svi se stalno muče oko toga zašto je to predsjedanje važno. Po mom mišljenju, jedno od glavnih razloga zašto je važno, jer formalno ili običajno država koja predsjeda ne može svoje teme gurati u prvi plan. Ali može gurati neke teme koje su objektivno važne, a važne su i za nas. Recimo, moje mišljenje da je jedna tema koja bi trebala doći na dnevni red je ulazak Rumunjske i Bugarske u Schengen. Uh-huh. Mi ne možemo gurati temu ulazak Hrvatske u Schengen. Ali ovi čekaju već 7-8 godina i vrijeme je da se nešto napravi. Konsolidacija europskog teritorija u jugoistočnoj Europi ili zapadnom Balkanu, to je ovo što je već spomenuto, Sjeverna Makedonija i Albanija, ali i sve druge zemlje. Okolnosti su se promijenile. Za nas, mislim da je sad zbilja svima jasno da je to za Hrvatsku vitalni interes, a tu mi zaista imamo određenu dodanu vrijednost, da tako kažem. Možemo nešto napraviti i pita nas se. U mnogim drugim temama nije možda tako važno šta mi mislimo, ali u ovoj temi imamo nešto za dodat. A to je
danas, po mom mišljenju, postalo pitanje koje jeste dio hrvatskih prioriteta, odnosno hrvatskog predsjedanja, a to je Europska unija kao globalni politički čimbenik. Ako Europska unija hoće biti globalni politički čimbenik, a to bi sada morala biti i obzirom na odnose između Amerike i Irana i cijelu situaciju na Srednjem istoku, mora biti u stanju konsolidirati svoj teritorij. A tih šest zemalja koje su okružene teritorijem Europske unije je europski teritorij. Jasno, o tome ćemo još recite, evo kratko, da ćemo uključiti druge sugovornike. Da, samo bih zapravo dopunio, Brexit je u programu hrvatskog presjedanja i to vrlo istaknuto. A s druge strane, jer zapravo to čeka Hrvatsku i mi to moramo raditi na tom draftu sporazuma o budućim odnosima između Europske unije i Ujedinjenog Kraljevstva. Ali kod višegodišnjeg financijskog okvira, vidite, tu ne moramo biti medijatori. Zbog činjenice da je na Europskom vijeću, dakle zaključkom Europskog vijeća 12. prosinca, predsjednik Europskog vijeća Michel je zapravo zadužen kao to je nama ide u prilog. Poziciju, i mi zapravo možemo i jako guramo upravo da taj bude višegodišnji financijski okvir što povoljniji za nas. Da, ne možemo baš za Hrvatsku da bude povoljniji, ali možemo recimo argumentirati da je to za koheziju. To je naše stajalište. To je 16 država. Velika Britanija izlazi, pa 60 milijardi je to eura. Dakako, a mi smo najzadnja zemlja koja je ušla u Europsku uniju. Mi uopće nismo profitirali u tih šest godina. Posebno ćemo analizirati zapravo taj višegodišnji financijski evropski proračun i zajedničke poljoprivredne politike. Gospodine Hajdukoviću, zapravo svi ovi deklarirani prioriteti, što od strane nove Europske komisije, što od Hrvatske kao predsjedateljice Vijeća Europske unije, trebali bi poslužiti osnaživanju Europske unije. Koliko je po vašem mišljenju u ovom trenutku Europska unija snažna? Jesu li ti prioriteti uistinu pogođeni? Pogađaju li zapravo oni u bit stvari? Jesu li možda malo preširoko postavljeni? Dakle, kad govorimo o jačini Europske unije, Europska unija je jaka koliko je jaka njezina najslabija, recimo to tako karika, u ovom slučaju država članica. Tu imamo još puno nejednakosti i puno toga na čemu Europa mora raditi. I zapravo cijeli koncept Europske unije možda treba redefinirati ponovo kako ima nekih poziva na to. U svakom slučaju slijedi nam u mandatu ove Europske komisije jedno zanimljivo razdoblje koje će sigurno odrediti daljnje tijeke europskih integracija. Što se tiče naših prioriteta, dakle kada govorimo konkretno o hrvatskih, ja sam već prije govorio da su možda malo preširoki, odnosno preopćeniti. Ali opet s druge strane možemo reći da je u tim općenitim kriterijama je obuhvaćeno i ono sve što treba. Dakle, kolegica Pusić je već rekla, neki su nam prioriteti zadani. Dakle, ne možemo od njih bježati jer ih nameće dnevna politika. A to je Brexit i višegodišnji financijski okvir. Neki su oni koji sami možemo nametnuti. A to je, ja bih se složio svakako, dakle, konsolidacija teritorijalne Europske unije, ali također i neka, recimo, zajednička sigurnosna politika, odnosno izazovi migracija, obrana vanjskih granica, to je isto nešto što je Hrvatskoj jako bitno. Tako da, iako su široki, iako su razvučeni, mislim da u njih možemo uklopiti gotovo sve baš zbog toga. Profesore Bandov, dakle, prioriteta što sa strane Europske komisije, što sa strane Hrvatske je poprilično. To predsjedanje Hrvatske vijećem Europske unije traje samo 6 mjeseci, dakle, imamo jako malo vremena. Na što bi se, po vašem mišljenju, Hrvatska trebala posebno fokusirati? Ima li nešto čega bi se trebali konkretno uhvatiti i dovesti do kraja, dakle, da prezentiramo Europskoj uniji neki konkretni rezultat o kojem će se pričati, koji će biti vidljiv? Zapravo ste sami rekli da 6 mjeseci je vrlo kratko razdoblje. I svako ovo presjedanje treba gledati kao jednu kontinuiranu utakmicu, gdje je u konačnici već veliki uspjeh da zabijete jako puno golova. A ne morate završiti svaku utakmicu do kraja, ali je bitno da zabijate golove. Ono gdje mi se čini da možemo zabiti prilično lijepe golove, to je upravo pitanje proširenja. Pitanje proširenja, kao što je već danas ispomenuto, jeste jedno od onih pitanja za koje se stvarno nas pita što mislimo o tome. Čini mi se da se i Hrvatska dosta zalaže, vrlo aktivno zalaže na razjašnjavanju ovog proširenja prema Sjevernoj Makedoniji i Albaniji. Predsjednik vlade Plenković je bio sada kod predsjednika Francuske Macrona. Francuske koja je imala najviše postavljenih rezervi
oko daljnjeg proširenja. Ako se to bude na neki način izbistrilo, ako se dobije još podrška dvije vlade, to je Danska i Nizozemska, koje su također imale neka dodatna promišljanja oko daljnjeg proširenja, mi bi zapravo u ovih 6 mjeseci primjerice mogli potaknuti da se otvore pregovori sa dva kandidata, Sjevernom Makedonijom i Albanijom. To bi već bio ogromni uspjeh. Drugi ogromni uspjeh koji bi mogli napraviti, to je da se ovaj financijski okvir o kojem trenutno razgovaramo, da se dovede do te razine da već imamo grube okvire. Mm-hmm. To je već bilo fenomenalno. Ne mislim da će doći do kraja, to bi bilo stvarno jako. To bi bio onda stvarno enormni uspjeh kad bi bio baš do kraja doveden. Moramo znati da trebalo bi taj inače financijski okvir, samo kratko, njega bi trebalo zapravo završiti nekako potpuno do kraja ove godine. Ako ga mi postavimo bar u grubom, treba pri tome reći samo 2 sekunde, znači treba reći, s jedne strane imamo 10 država članica, zapravo 9, koje su neto uplatiteljice. To su one koje daju više novaca nego što kasnije dobiju. S druge strane imamo ostatak država članica koje uplaćuju manje. Jasno. One dobiju više iz toga. Tu treba napraviti balans. A pri tome treba naravno računati da izlazi Velika Britanija koja je u tome balansiranju negdje oko 5 milijardi svake godine moralo uplatiti više. 5 milijardi eura više. Znači već tih 5 milijardi vam nedostaje, a imate neke nove teme koje vam se jednostavno nameću, kao što su pitanje klimatskih promjena, kao što je pitanje održivog razvoja. Imate zelene nove politike gdje ste vi već rekli da ćete ulagati velika sredstva. Jasno, i za sve te politike morate stvoriti dodatne novce, a već imate sada gužbu. Mislim da će biti već ogromni uspjeh ako imamo bar neki grubi okvir. Idemo sada malo... Htio sam reći zapravo, treba zapravo taj naš program predsjedanja pročitati, jer tu ćete on, koliko je on i općenit, toliko je i sadržajan. I vi ćete vidjeti unutra doista vrlo, vrlo istančani pristup u definiranju tih prioriteta i kad je u pitanju i klimatske promjene, kad je u pitanju zeleni plan. Idemo na globalne ciljeve održivog razvoja 2030. godine, ali i Green Deal koji je von der Leyen lansirala i koji će biti upravo Hrvatska će raditi na tome kako bismo stvorili, išli u pravcu klimatski neutralnog kontinenta 2050. godine. Još ćemo o tom zelenom planu i to je zapravo ugljičnoj, proklamiranoj ugljičnoj neutralnosti i o tome koliko će to sve skupa koštati, popričati tijekom emisije, no dopustite da idemo na nekoliko trenutaka do našeg kolege Tihomira Vinkovića u Brisel. Tihomire, u svakom slučaju ova rasprava o višegodišnjem financijskom proračunu obilježit će hrvatsko predsjedanje Europskom unijom, no nesuglasje postoji. Mogu se čuti tvrdnje da će pitanje proračuna na kušlju staviti na čelo solidarnosti među zemljama članicama. Hoće li tu biti moguće postići jedinstvo? Pa sad smo čuli da postoje različite institucije u Europskoj uniji. Jedno je što predlaže parlament, drugo je što predlaže vijeće Europske unije, treće na kraju krajeva što predlaže Europsko vijeće i onda na kraju moramo čuti da postoji nešto što predlaže komisija. A tu se radi o različitim postocima. Sve se to čini jako malo. To su samo decimale. U stvari, a radi se o milijardama pa i desecima milijardi. Ako govorimo o proračunu. Međutim, možda bih samo htio reći, nije hrvatsko predsjedanje radno počelo danas. Ono je počelo svečano danas. Hrvatska stalna predstavnica na onom koreperu, dakle koordinaciji stalnih predstavnika, već je presjedala početkom ovog tjedna. Dakle, Hrvatska se zahuktala ulozi svoje predsjedatelja i trebamo podsjetiti, govorilo se ovdje o koliko se to pripremalo, pa pripreme su počeli sastav Europske komisije u stvari i ono što će imati koji resor. Već je počelo negdje u Sibiju za vrijeme rumunskog predsjedanja u svibnju kada je predsjednik vlade Plenković naglasio da bi se trebalo govoriti i o demografiji. Evo sad imamo čak resor koji pokriva demografiju i Hrvatska ga je dobila. Dakle, stvari se odvijaju vrlo brzo, a kako se treba odvijati ovo najbrže što se treba dogoditi, to je naravno ovaj Brexit i onda proračun se ne govori o ovoj grupi, dakle o masi novaca koliko će se dogoditi, nego koliko će svaka država izdvajati u postocima, odnosno čak nekako i u promilima. Dakle, to su vrlo teške rasprave koje se odvijaju ovdje i sva sreća Charles Michel koji je bio belgijski premijer zna kako je voditi vladu, a sada je dobio i tu koordinaciju
kao neutralna osoba koja bi trebala zastupati interese svih europskih država. I spomenuto je ovdje da je u 12. mjesecu odlučeno da će on preuzeti, dakle, koordinaciju tih pregovora o proračunu. Međutim, Hrvatska je dobila također ulogu da mu asistira što je više moguće. Dakle, vrlo ozbiljne stvari Hrvatska treba riješiti, jer do kraja godine treba riješiti taj proračun, a već se zna, već se zna, ajde, budimo otvoreni, da će se rješavati tek za vrijeme njemačkog predsjedanja, a oni nas nasljeđuju. Jasno, hvala ti, Tihomire, za sada. Ministre, evo, govori se da će taj novi financijski okvir, on je za 7 godina planiran, biti obimniji nego dosadašnji, no manje će novca biti za kohezijsku politiku i poljoprivredu, a te dvije stvari su Hrvatskoj i premijeru Plenkoviću jako bitne. Hoće li to u konačnici upravo biti tako? Koliko zapravo ima prostora za nekakve pregovore, dogovore? Pa ima prostora sigurno i Andrej Plenković tu je vrlo aktivan i vrlo sadržajan i vrlo uvjerljiv. Kada mi smo danas razgovarali i sa povjerenikom Hanom, koji je isto tako za financije, sigurno da naši stavovi, naša stajališta, mi smo najmlađa zemlja članica, mi smo prošli najteže, jedina zemlja koja je prošla agresiju, razaranja, dakle, bili smo u jednom trenutku, dakle, teškog i gospodarskog rasta, teških okolnosti, jedina zemlja članica, za razliku od zemalja koji su 2004. ušli, znači to je 12 zemalja, oni su profitirali u sva ta razdoblja oko 365 milijardi eura. Mm-hmm. A čini mi se da je propuštena prilika 2013. godine kada se, dakle, vi zapravo trebate, kada države traže određena financijska sredstva, onda se uzima taj jedan fiksni postotak procijenjenog BDP-a. Dakle, to je taj takozvani capping koji se onda uzima za određene zemlje članice i postale su zainteresirane zemlje članice u to vrijeme koje su upravo zbog nerazvijenosti tražile 10%, znači, više uplaćenih sredstava, a kriterij je bio, znači, da su ispod nerazvijenosti ispod 60% Europske unije. Međutim, tada je u taj pregovaračku kutiju ušla jedna uredba gdje se govorilo da mogu to koristiti, ta sredstva, samo zemlje koje su do 2013. godine ušle u Europsku uniju. Međutim, da smo mi to tada tražili, a mogli smo tražiti, jer upravo smo imali te kriterije, znači, bili smo u situaciji recesije, gospodarske nerazvijenosti, imali smo situaciju domovinskog rata. Dakle, propuštana je jedna vrlo važna prilika da upravo i danas ne bismo imali vjerojatno tih problema. Gospodine Sokol, vi ste htjeli reagirati, izvolite. Da pokušam još malo dodatno pojasniti. Dakle, radi se o tome da postoje novi prioriteti, dakle, zaštita okoliša, sigurnost, migracije itd. i postoji konsenzus da se za to treba izdvojiti više sredstava. E sad, ako proračun ostane na razini izdvajanja država članica na koje je bio do sad, to znači da se nešto mora smanjiti, a to su onda ove tradicionalne politike, kohezijska i poljoprivredna. I sada tu postoji pitanje kako to riješiti. Recimo, mi u parlamentu smo izglasali rezoluciju kojim pozivamo da se povećaju izdvajanja na 1,3% BDP-a, upravo zato da bi se moglo pokriti sve politike, da i ova kohezija i poljoprivreda koje su za nas strateške, jer one održavaju solidarnost prema slabije razvijenima, ostanu na one razine na koje su bili do sad. A drugo pitanje onda, kad se to odredi, znači cijeli okvir nacionalnih alokacija. Ja se slažem da su se neke stvari mogle bolje ispregovarati 2013. ali sada smo tu gdje jesmo. Ali, dakle, imamo te dvije faze gdje prvo moramo riješiti ovu generalnu priču, znači izboriti se za što više za koheziju, za europske fondove, za slabije razvijene, a onda u pregovorima vezano uz našu nacionalnu alokaciju također izvući što veći maksimum, uzimajući obzir da nismo mogli koristiti sve ove benefite koje su mogle koristiti sve ove države, poput Češke, Slovačke, jasno, Mađarske, kojima je to omogućilo da u razvoju jako sustignu, već skoro da sustignu i ove najrazvijenije države. Recimo, jasno, Češka je jedan dobar primjer. Gospođo Pusić, evo, dakle, već smo govorili da svjedočimo problemu proširenja Europske unije na Zapadni Balkan. Što tu zapravo Hrvatska može učiniti tijekom ovog predsjedanja? Primjerice, koliko premijer Plenković može omekšati, nazovimo to tako, francuskog Macrona, znamo njegovo promišljanje o tom proširenju, traži zapravo ustanovljavanje nove metodologije pristupanja.
Dakle, prvo što se tiče ovog proračuna, ovo sa 2013. nema nikakve veze. Mi smo sve što se trebalo i moglo, jer je ta odluka donesena unaprijed. Dakle, momačko nadmetanje oko Evropske unije, ja bih preporučila da se od toga suzdržite, zbog toga što i jedna i druga strana su tome doprinijeli koliko su mogli i ne bi bili nigdje da nije bilo tog konsenzusa. A što se tiče proširenja, to je, dakle, jedna tema na kojoj Hrvatska faktički može poentirati. Međutim, ne može ona donijeti tu odluku. Tu inicijativu mora pokrenuti francuski predsjednik Macron. Mm-hmm. I to je potpuno jasno. I jasno je da, i sa tog stanovišta je vrlo dobro, da Andrej Plenković sjedi u Parizu i razgovara s Macronom. Zato jer je jedini način, dakle, niko neće nadglasati i preglasati Macrona. Cijele primjedbe na metodologiju i ono što je onda kao neka alternativa predloženo, to meni ne izgleda previše uvjerljivo, moram reći, i nema problema s metodologijom. Ima problema sa nepridržavanjem cijele procedure, a i sa činjenicom da su se vremena promijenila. I određene stvari funkcioniraju samo ako imate žarku želju svake države, kandidatkinje, da se učlani. Ali ako počinju se javljati drugi politički, recimo, čimbenici ili ideje ili igrači, onda se odnosi mijenjaju. Naravno da je važno, budući da u Europskoj uniji se neće preglasati Francuska, važno je da Francuska bude ta koja se pojavi sa inicijativom da se sa ove dvije zemlje barem započnu ili barem se odredi datum kad će se započeti. Yes. To bi za nas, bez obzira što bi Francuska to pokrenula, da se to dogodi za vrijeme našeg predsjedanja, moje mišljenje da bi to za Hrvatsku bio veliki uspjeh. Gospodine Hajdukoviću, imate li vi problema s metodologijom pristupanja novih zemalja u evropsku obitelj? Pa zapravo ono s čime ja imam problema prije svega jest nepostojanje, odnosno nekonzistentnost kada govorimo o europskoj perspektivi zemalja takozvanog Zapadnog Balkana ili Jugoistočne Europe. Dakle, imate, evo o ovome što je kolegica Pusić govorila, žarku želju jedne zemlje da pristupi Europskoj uniji. Jedna zemlja je išla čak toliko da je jedno identitetsko pitanje, vrlo osjetljivo načelo. To je Sjeverna Makedonija koja je promijenila čak i ime. Imali smo izvješće komisije koja je vrlo povoljno govorila, posebice o Sjevernoj Makedoniji. Po meni je jako loš signal to što je Europska unija, odnosno Francuska u ovom trenutku, odlučila stopirati početak pregovora. Imali smo prilike, bio sam dio jednog saborskog izaslanstva koje je početkom lipnja boravilo u Skopju i tada smo im govorili, pregovori nisu početak kraja. Početak pregovora je zapravo kraj početka. I pregovori će trajati sigurno dugo. Sigurno dugo. Hrvatski su trajali možda i prekratko. Samo 7 godina. Recimo, kolege iz Litve su nam govorili da su pregovarali 14 godina i da im se to čini prekratkim. Dakle, to je jedan dugi proces kroz koji će se zemlja itekako još morati reformirati, ali poruka koju smo poslali na taj način stopirajući ih je loša. Jer ako nemate jasnu europsku perspektivu, odnosno ako vidite da vaši napori nisu valorizirani i cijenjeni, tada se okrećete nekim drugim alternativama. Dakle, nekim drugim možda političkim udruženjima, faktorima, utjecajima i tako dalje. Da, odlazite zapravo. A Europska unija nema alternativu. Kako vi vidite budućnost proširenja Europske unije i vezanu za ovu metodologiju? Hoće li možda doći do promjene te metodologije? Proširenje Europske unije jeste jedna od najuspješnijih priča Europske unije. Europska unija se zapravo cijeli niz decenija tako slavila upravo kroz silna proširenja koja je doživljavala, ono zadnje, predzadnje i ovo naše, znači 2014. 2007. i naše 2013. To su bila, moramo reći, vjerojatno zadnja proširenja u jednom dužem vremenskom periodu. 2014. je bilo ono jedno... Četvrte, hvala. Naravno, 2004. je bilo vjerojatno izrazito uspješno proširenje. 2007. Rumunjska i Bugarska nije bilo toliko uspješno i zbog toga je i hrvatsko pregovarački proces bio značajno opterećen.
Upravo zbog Bugarske i Rumunjske trebamo biti potpuno objektivni i ovo sve što sada slijedi u ovim pregovaračkim procesima koji trenutno već se vode i onim koji bi trebali tek pokrenice, jeste zapravo značajno opterećenje. Pri tome mora isto biti objektivan da zapravo ove države nisu potpuno sigurne imaju li oni volju ući u Europsku uniju ili ne, da. I što je zapravo za njih Europska unija. Europska unija mora biti između ostaloga i vladavina prava. Ja vladavinu prava ne vidim i u nekim članicama Europske unije, a napose u ovima koji zapravo žele ući u Europsku uniju. Jasno. Gospodo, s moje desne strane, samo malo zadržite misao. Dopustite da nekoliko trenutaka ipak odemo do Brisela, gdje nas čeka kolega Vinković. Tihomire, zapravo u svibnju bi se trebao u Zagrebu održati taj najavljivani summit Europske unije i Zapadnog Balkana, sve naravno vezano uz proširenje. Znamo što Hrvatska od toga očekuje. Što Brisel očekuje od tog summita? Mogu li se izroditi neki pozitivni rezultati? Ma događa se ovdje puno toga. Prije jedno mjesec dana već je došlo pismo nekoliko ministara vanjskih poslova, dakle, koji su tražili da se prije Zagrebačkog samita već dogovori da će se odrediti datum početka. Dakle, ne početak, nego datum početka. I Hrvatska je to pismo, ajde recimo tako prihvatila, iako ga nije potpisala, jer rečeno nam je, barem je tako objašnjeno, da proceduralno mi koji ćemo predsjedati nećemo potpisivati takva pisma, odnosno da to države ne rade. Međutim, i još i prije postojale su inicijative da se kada se u ožujku ovdje održi sastanak Europskog vijeća, dakle kad svi čelnici država i vlada budu ovdje, da se odredi kako dalje. Dakle, nekakvi određeni datumi se trebaju dati, možda ne početi, ali dati određeni datumi i da se na Zagrebački samit dođe sa nekim otvorenim rukama, raširenim rukama onima koji žele ući u Europsku uniju. Ali ipak bi ovdje rekao jednu stvar. Govori se o tome da je velika pozitivna stvar Europske unije, ta politika proširenja, da nije bilo Sjedinjenih Američkih Država i tadašnje diplomacije pod vodstvom predsjednika američke Clintona, ne bi se događalo proširenje. Tada se govorilo negdje 93., 94. i 95. godine, govorilo se o nekakvom privilegiranom partnerstvu, pa su prihvatili američku ideju da se prošire na istok, naravno i zbog američkih interesa. Sada Europska unija u ovom trenutku nije dobra sa ovom trenutačnom američkom administracijom, ali mislim da ne bi trebala nikako odbaciti politiku proširenja, kakva je, daje, koliko god da bude trajala, ali ta europska perspektiva svima se pokazala kao vrlo korisnom, pa i onima koji možda ne ispunjavaju kriterije, a u Europskoj uniji, a sigurno da se Hrvatskoj pokazala iznimno korisna. Pokazat će se i Makedoniji, razgovarajući sa njihovim dužnosnicima, vidimo koliko su zainteresirani za to da počnu pregovore i da svojim građanima jednostavno pokažu da imaju tu perspektivu. Jasno. Evo, ministre, htjeli ste reagirati, gospodine Sokol. Vi u samoj smo završnici emisije, budete kratki, pa idemo na Facebook komentare. Ima puno toga, ali kada govorimo recimo o Rumunjskoj i Bugarskoj, da kako da i Hrvatski isto interesujući u šengenski prostor. Međutim, tu su čisto kriteriji i tehničke naravi. Hrvatska ispunila sve svoje tehničke kriterije bez nadzornih mehanizama. Međutim, Bugarska i Rumunjska nisu. I tu je zapravo odluka, politička odluka svih zemalja članica. Dakle, da kako da je to naš zajednički interes. Ali kad govorimo zapravo koliko je Hrvatska fokusirana doista i sadržajno, imate čak unutra isto tako jednu bogatu Švicarsku za koju se Hrvatska zalaže da se isto tako naprave, poboljšuju odnosi u pregovorima s Europskom unijom. Kada govorimo o proširenju, Andrej Plenković je prije, dakle, današnjeg koleža ovdje u Zagrebu obišao Italiju, Contea, bio je sa Macronom, gdje vi govorite ili omekšao ili nije. Ja mislim da je, jer pazite, velika jedna zemlja uvijek iz vlastitih unutarpolitičkih razloga lansira određenu ideju kako bi pokazali vlastitu moć. Međutim, onda na kraju dana ili drugog dana sve skupa se to smekša jer se čuju reakcije. Dakle, reakcije unutar Europske unije nisu baš takve koje bi podržale francuski prijedlog, upravo zbog toga što Zapadni Balkan mogu doći na koncu i pod utjecaj nekih drugih zemalja. A davanjem zapravo bilo bi fair Sjevernoj Makedoniji i Albaniji, koji su mi jako podržali, dati upravo Sjevernoj Makedoniji pravo to koje su oni trebali i ostvarili su jer su promijenili identitet na koncu konca. Tako da, i što se tiče višegodišnjeg okvira, znate, nisam ja htio vama nešto, nego je zapravo to u razlogu, znate, to imate jednu povijesnu genezu tog višegodišnjeg financijskog okvira. Ja sam bila tamo, tako znam točno šta se događalo. Ali to su nam čelnici i bivši i sadašnje Europske komisije kazali da smo, to je pitanje utjecaja, znate.
znate. Ovo je isto, vi ste pitali koliko mi možemo kapitalizirati. Možemo, jer je mjerljivost i politička, a mislim da ćemo tu nakon 6 mjeseci izići snažni, samopouzdani, iskusni, da ćemo moći naše vrijednosti dijeliti. Uskoro ćemo čuti i Facebook komentare ja naših gledatelja, pa ćemo vidjeti kakvi su vezani uz tu da. Kapitalizaciju. Kratko, dvije rečenice, gospodin Sokol, pa idemo na komentare. Dvije teze koje su ovdje iznesene. Prvo, da su hrvatski pregovori trajali prekratko. Hrvatski pregovori sigurno nisu trajali prekratko. Mi smo morali zadovoljiti puno strože kriterije nego što su morale neke države poput Bugarske i Rumunjske i uspjeli smo, nismo dobili monitoring a to nije bilo lako. I mogu reći da smo tu doista ulovili zadnji vlak usprkos mnogim opstrukcijama izvana, a nažalost i unutar Hrvatske, ako se sjećate što se događalo za vrijeme HDZ-ove vlade kad su se pregovori završavali. Ali i to što smo tada ušli nam je u ogromnoj mjeri omogućilo i poboljšalo poziciju koju danas imamo u međunarodnim odnosima, gospodarsku, vojnu, sigurnosnu na svaki drugi način. A druga teza koja je izrečena, na koju bi se htio referirati, je vezano da treba Europska unija zaokružiti taj prostor. Treba, ali ne treba te države pustiti unutra samo da bi se prostor zaokružio. Ključna stvar je da one ispune uvjete. Dakle, civilizacijske uvjete, pitanje vladavine prava, prava manjina poput hrvatske manjine, poštivanja vladavine prava vezano uz presude Ustavnog suda u BiH vezano uz Dom naroda, ako idemo malo šire, pitanje nestalih što se tiče odnosa sa Srbijom. Dakle, to su sve stvari koje će te države morati riješiti kako bi ušle u Europsku uniju. To su neki civilizacijski standardi na kojima se treba insistirati. Poštovani gledatelji, na Facebook stranici Otvorenog smo vam postavili pitanje kako Hrvatska kao najmlađa članica Europske unije može kapitalizirati 6-mjesečno predsjedanje Vijećem Europske unije. E pa čujmo neke od vaših komentara. Robi Ivić, jedina korist je to što će mediji imati što pisati i naći će se izgovor za trošenje proračunskog novca na skupe večere, hotele i osiguranje sastanaka. Kad je Hrvatska od ičeg profitirala, profitirali su pojedinci, a država i narod navek gube. Stjepan Anočić, jedina korist bit će za kongresni turizam u Zagrebu i turističkim destinacijama na Jadranu. Treba što više iskoristiti priliku za promidžbu elitnog turizma i pokušati privući ulaganja. Politički nemamo nikakve koristi. Alen Žerić, nikako. Sve članice predsjedaju Unijom i ne vidim da su primjerice Slovenija, Bugarska ili Rumunjska profitirale od toga. Nikakva važna stvar za našu domovinu, kako to neki žele prikazati. Ivica Hajdić, Europska unija kao ogromno tržište mora biti naša šansa za puno bolji ekonomski i gospodarski oporavak našeg tržišta, što do sada nismo znali iskoristiti. Inače ćemo od izvoza u Europsku uniju imati jedino izvoz visoko kvalificiranih ljudskih potencijala. Tomislav Florijančić, predsjedanje Vijećem Europske unije tehnički je posao koji obavlja svaka zemlja članica, ali samo u Hrvatskoj političari navedeno prikazuju kao nekakav uspjeh. Profitirati može samo turistička ponuda u Zagrebu, a obični građani dobit će 6-mjesečnu nesnosnu gužvu u centru grada. Max Kosjek, Hrvatska je dobila priliku koja se mora iskoristiti u prvom redu. Treba se izboriti za ukidanje viza za SAD. Budući da je Hrvatska zadnja ušla u Europsku uniju, trebala bi sada povući više novca kako bi uhvatila korak s ostalim članicama. Blaž Car, neka bude kreativna, srdačna, pristojna. Ponosan sam što je Zagreb danas i ovih dana glavni grad Europske unije. Ostale su još 3 minute, svak po 3 rečenice. Krenimo od vas pa zaključak. Možete i prokomentirati ove Facebook komentare. Jedan komentar na Facebook. Nije istina da gospodarski Hrvatska nije profitirala. Suprotno mojim očekivanjima, više je profitirala gospodarski nego politički. Politički smo, nažalost, se previše skliznuli na natrag i vjerojatno smo najbolji bili te 2013. godine. Ali gospodarski su oni dijelovi koji su bili spremni, a to je Sjeverozapad, Istra, Primorsko-goranska, su profitirali. Nažalost, oni dijelovi koji nisu bili spremni nisu profitirali. Dakle, kada govorimo o onome što Hrvatska može postići, prije svega ovdje govorim politički, mislim da su to tri stvari. Prva je naravno višegodišnji financijski okvir, druga je proširenje i naravno tu ne treba pod svaku cijenu primati, ali činjenica da netko pregovara znači da želi prihvatiti određene vrijednosti, norme ponašanja, vladavinu prava itd. I treće, je Brexit. Brexit će puno važnije će sada biti kako ćemo ispregovarati odnose Europske unije gospodarske sa Ujedinjenom Kraljevinom nego ovaj politički dio koji se treba desiti nakon referenduma. Samo je bilo pitanje kada i kojim modalitetom i kako. Jasno, tu nas sad čeka zapravo jako puno posla, pogotovo u trgovinskom smislu. Pitanje je hoće li biti jedinstva među članicama Europske unije u tim pregovorima s Velikom Britanijom? Neće.
Ja mislim da je to zapravo najkonkretnije. Ako već trebam reći nešto u dvije sekunde. Znači, to sigurno neće biti jedinstva. Svaka država ima svoju trgovinsku politiku. Neke su ogromne gospodarstva, neke su jako male gospodarstva, potpuno koncentrirana na određene segmente. Ali ono što je zapravo bitno, Evropska unija jeste područje i gospodarstva, ali puno bitnije je područje mira. I moramo sačuvati mir, jer u našem susjedstvu događaju se ratovi, vrlo opasna su vremena i ono što zapravo Europa ima, to je mir. Jasno. Gospodine Sokol, gospodine Grlić-Radman, gdje vi vidite Evropsku uniju, recimo, za 10 godina? Pa, Evropska unija svakako ima velike izazove pred sobom i mora riješiti neka ključna identitetska pitanja. Od sustava odlučivanja, pitanja financiranja, odnosa između različitih dijelova Evropske unije. Ali smatram da dok svaka država može pronaći svoj interes u Evropskoj uniji i dokle god su ti interesi već od nekakvih minusa kojih uvijek ima, dotle Evropska unija ima smisla. U tom smislu mislim da će Evropska unija opstati. Mislim da je Evropska unija najbolji okvir za zaštitu interesa svih njenih država članica, a Hrvatska tu svakako može pronaći svoje mjesto i mislim da se Hrvatska već itekako dobro pozicionirala i da će nastaviti dalje u tom smjeru. Ministre, ja bih govorio o činjenicama. Hrvatska zapravo nikada bolje vanjsko-politički nije stajala kao sada i ne bi se tu složio. 2013. godine ulazili smo u Europsku uniju i to je bilo sumorno. Nije čak ni Angela Merkel bila. Prošle godine je bila dva puta. A imat ćemo 7. svibnja ovdje 42 šefa ili država i vlada, što nikada u povijesti nismo imali. Pa mislim da tu čini mi se pesimizmu ovdje nema mjesta, jer politiku isto tako usporedno ide i gospodarstvo. Nama raste gospodarski rejting, a i činjenica da ćemo uskoro ući u šengensku zvonu i da imamo, vidjeli ste što je rekla von der Leyen, to je briljantna spremnost jedne države kao što je Hrvatska. Dobro, možda će ovaj pesimizam na Facebooku zamijeniti optimizam nakon 6 mjeseci kad vidimo kako će se stvari razvijati. Tu stajemo. Neka građani vjeruju ovoj hrvatskoj vladi na čelu s Andrejom Plenkovićem. Dobro, ok. Hvala vam puno što ste bili gosti večerašnjeg Otvorenog. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti. Laka vam noć i lijep pozdrav.